Nježna ruka pomoći prve dane prerano rođenih beba čini ljepšima, a adekvatni medicinski uređaj, nužno liječenje uspješnijim. Zato je na odjel neonatologije u kliničku bolnicu Merkur stigao prijeko potreban mobilni RTG uređaj. Za nas je to jedan veliki plus, jer sva djeca koju smo do sada trebali slikati, morali smo ih voditi kroz cijelu kliniku na rendgen, a ona djeca koja su bila vezana za bilo koji aparat, a pogotovo je to aparat koji se tiče disanja, nisu mogla biti slikana. A sada kad imamo ovaj mobilni RTG uređaj, znači sva slikanja se obavljaju na našem odjelu. Prijevremeno rođena djeca i ona s patološkim stanjima koja zahtijevaju respiratornu pomoć sada mogu dobiti pravu njegu, a da ih se ne odvaja od aparata, i to zahvaljujući vama, dragi gledatelji, koji ste nesebično zvali broj 060 9007 ili direktno uplatili novac na račun udruge, kao i uz pomoć donacije tvrtke Megle Hrvatska, koja je već 10 godina partner udruge RTL Pomaže djeci i sudjelovala je u realizaciji projekata za pomoć djeci diljem Hrvatske. Jako nam se sviđa, olakšalo nam je rad i nama, znači i liječnicima i medicinskim sestrama, a da ne kažem da je to puno komfornije za svu djecu kojoj je to slikanje bilo potrebno. Ja se zahvaljujem svim donatorima koji su donirali sredstva za kupnju ovog mobilnog RTG uređaja i naravno udruzi RTL Pomaže djeci koja je uopće tu akciju pokrenula. Hvala vam.